Amerika mi se činila kao dosta moderna i napredna i drugačija od BiH, ali mislim da dosta toga su stvari koje su bile ne maskirani, već mislim ja kao osoba iz marketinga ne treba to da kažem, ali kao marketinški oblikovano, a ne nužno tako kako jeste. Mislim, savršen primjer, sjećam se kad mi dolazili učati tokom ljeta i onda izreže mama paradajz i taj paradajz ne izgleda kao paradajz u Americi. Paradajz u Americi izgleda savršen. Ali ovaj paradajz u Čapljini, on je sočan, on je ukusan. I mama bi uvijek govorila kao, ma ja, tamo tvoje oči, znaš, ovo ovdje naše je dobro svijeto. Ja sam u to vrijeme uvijek mislila kao, ma daj mama, ne bi nam dali da jedemo to ako je otrov.